da posjetimo mjesta stradanja, da proučimo Fatihu, odamo počast nevinim žrtvama, da se obaležimo da ćemo činiti sve da preostale koji nisu pronađeni, pronađemo i dostojanstveno sahranimo, a odgovorni za zločine kaznimo. Dobro bi bilo kada bi danas ovdje na ovom mjestu i na drugim mjestima u Ukrajini došli i haški suci koji su donijeli odluku da ovaj dio stradanja izuzmu iz optužnice za genocid protiv Radovana Karadžića. Ovdje je najočitiji dokaz da se radilo o genocidnoj namjeri. Iz spiskova imena, godišta, vidi se da su tu ubijana i djeca, i žene, i starci. I jasno to pokazuje namjeru da se potpuno uništi jedan bosanski muslimanski narod Bošnjaci. Vjerujem da će apelacijno vijeće promijeniti odluku sudbenog vijeća i da će i ovo područje biti tretirano zajedno kao i Srebrenica, kao područje gdje je u Bosni i Hercegovini počinjen genocid.